I danas ću vam pokazati kako da dobijete Minecraft. Ne, kako da ima, kako da vidite da dobijete. Ja danas nešto bagujem, ne znam šta mi je. Izvinite, ali glup sam, prosto. Neću ništa reći za intro. Jebote što ja ovo radim. Cijelo. I kucate Minecraft Lex. Idete ovo prvo. Kako da nađete svoj, ne svoj, nego kako da nađete premium ako ne znate. Get in Minecraft now. Nisam robot. Get account. Sad dok se ovo čita ljudi. Evo ga. Sky Girl. Ovo je ženski. Vidite ovdje je get another account. I tu pritisnete da je ono drugi. Ban info. Vidite ovdje je banovan Hypixel i KubaCraft Games. A najbolji je onaj Mineplex. To je najbolji, mislim. Ja barem tako mislim, po mojem je on najbolji. Eto, on nije banovan, njega možete da igrate na Hypixel i KubaCraft ne možete. Ovo je kao ženski, ja mislim. Ovo je ženski. Nemam pojma. Ovo je muški. Ban info. Evo ovdje je sve dobro. I ljudi. I eto ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ćao.